Pa dobro, uvijek napadačima se gledaju golovi, tako i meni. Prošlo dva mjeseca nisam zadnjih jedan, ja sam pričao o lošoj formi, tako da sretno sam što je što je napokon krenulo i ništa, želim nastaviti dobro raditi, trenirati svaki dan i pa ćemo vidjeti kako će biti dalje. Evo, mislio je da se nadovežem i na to, dva mjeseca bez gola i plus toga odigrao si ove sezone, ako se ne varam, osim Livakovića, najviše utakmica u ovom reprezentativnom okruženju. Jel osjećaš neki umor ili čak si sam osjetio možda pad forme? Pa dobro, nisam osjetio sad nekakav posebni umor, jednostavno, puno je tu putovanja i utakmica i nekad se desi jednostavno tamo možda gol gledosti, taj neki pad možda, neke promašene šanse, ali nisam se previše obazirao na to. Mislim da smo jako dobro igrali cijelu godinu i ostvarili jedne dobre rezultate kako u ligi. U ligi Hrvata malo slabije, ali šta je tu je, tako da ja sam spreman, motiviran i vidjet ćemo kako će biti ovdje. Možemo onda nastaviti s Mislavom, koji je prošao puno u zadnje vrijeme i velikih utakmica i u klubu, ali i reprezentativnih kupljenja, ostalom i Evropsko prvenstvo. Po čemu se sada možda osjeti nešto posebno u oči ovog svjetskog prvenstva? Ima li nešto što bi izdvojio kao posebnost u oči ovog kupljenja, da ne kažemo sad na kupljenju s obzirom da se tek sastavio? Pa dobro, jedino što bi možda izdvojio je to da smo malo duže zajedno sad, svi zajedno. Ja sam već par godina sad ovdje i puno mi je lakše nego kad sam bio tek novi, tako da to je jedina stvar koju bi izdvojio. Inače, to što sam rekao, znači da ćemo se ovih dana stvarno dobro pripremiti, počeći smo prvom utakmicom i da ćemo biti pravi na prvenstvu. Ako pričam o minutaži, to izbornik je tu koji bira i odlučuje koji igrači igraju, tako da što sam rekao u prijašnjim pitanjima, svi moramo biti spremni i onda će izbornik odlučiti koga će dati. Sjetio da sam bio sa igra desno krilo, ovoga jako davno, ali zašto ne, igrao sam sve pozicije prema naprijed i špicu, i iza špice i lijevo krilo, tako da ne sumnjam da se možda ne bi snašao, nije to lijevo i desno, nije to bila ista razina, ali